imate takve su postavljene neke nove sumnje. Na još koja je gospodarstva, a popodne i jutro su na još nekog gospodarstva, dakle, na nekih desetak, neke sada sumnje uz ova dva potvrđena slučaja. Od same uspostave sumnje u petak je veterinarska inspekcija na terenu i pokazujem su ova dva gospodarstva. Potvrdom rezultata su propisane i žurne mjere, dakle zabrana bilo kakvog premještanja životinja, ulaza novih, izlaza, klanja, prodaje ili bilo čega. Također dezinfekcija objekata, s eutanazijom će krenuti danas na 40-ak svinja koje su zatečene svinje na gospodarstvo. Ono što je dobro, ovdje bi smo nastali dio svinja baš na početku i očito je miješan na brzinu šume vješan i sa vinim svijetom. Tako da su u jednom epizodu vješan i svijetom da se tu način na koji je ta bolest ušla u ta gospodarstva. Nešto afrička svinska kuga je egzistira već jedno četiri pet godina u našem okruženju. Se još i dijelo mogu reći kod nas, obzirom da se na neki način steza obruč, što od Mađarske, što od Srbije. Tako da, evo da se radi u svijetu, da se htjeli bolest došla preko granice, gdje došla mješanje za jednog svinjena. Onda vješta je svinjenska komisija na šutera za jednog nastavlja, da je svinjenska komisija. Ovdje se daje pitanje, da li su sve stavljali sve šance na svinjenu, a gdje nam propadili sam se jednog svinjenu, da li ste već pojedni. Tako da, svinjena gospodarstva, svinjena je drugim gospodarstvom, dobro su jeho izvide i u međusobnim komuniciranim gospodarstvima, obzirom da su bolesti izuzetno latentne, su na obući, virus preživi na dvorištu, u krvi oko 100 dana, preživi u fecesu, svetinjak dana. Dakle, rekao sam nova pa gospodarstva je oko 40 životinja koji su bili u nastavljama i nešto životinja koje su uglavnog od cepsa bili na svinjama. I taj koji se još utvrđuje, dakle, veterinari su uglavnog svidovima koje će izgledati i broj ljudi koji su u svedenju. U ovom trenutku, kad gospodarstva je svinjama, inspekcija će se kako ono lokalizirala bolest, ono spriječila dalje širenje, to je ono što je najvažnije. To je važno u smislu regionalizacije bolesti, da nam se ne reperkusira kroz izvoz da prijaci ga nekako regionalizirati bolest, da ne bi poslali zemlja sa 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 zemlja sa